pozivam sve Hrvatice i Hrvate iz Hrvatske, dijaspore i Herceg Bosne da 5. kolovoza dođemo u Knin na veliki koncert Marka Perkovića Thompsona i prijatelja. Proslavimo zajedno najveći dan našoj novijoj povijesti. Proslavimo Dan pobjede. Budimo zahvalni našim braniteljima i ponosni na našu pobjedničku Hrvatsku vojsku. Vidimo se u Kninu. Borimo se mi.